Nadalje, opće vlaštene su socijalno ugrožene. Puno je toga što treba učiniti kako bi se ljudima olakšalo. Koji je vaš komentar, što bi bilo? Ono što je problem u ovom trenutku što se vlada koncentrira isključivo jedino na gorivo. A gorivo u ovoj inflaciji nije jedini problem. Da, mjere vezane uz gorivo su važne, ali nisu jedine. Mi moramo napraviti dvije stvari. Poslati jasnu poruku svim građankama i građanima Hrvatske. Niste sami. Nitko od vas nije sam. I drugo, država je tu da oko vas stvori štit. Štit koji će vas štititi od inflacije i od svega ovoga što se događa. A to se prije svega može postići na načine koje je predložio SDP. Dio koji se odnosi na mirovine. Novi način usklađivanja mirovina koji će osigurati veće mirovine našim građanima. Međutim, to nije dosta. Treba nam novi inflatorni energetski dodatak, koji ovaj put neće ići samo umirovljenicima koji primaju manje od 4000 kuna, već i onima koji su zaposleni. I treće, potrebno je intervenirati u porez na dohodak. Jer kao što je ministar Marić jučer rekao da će se, između ostalog i zbog inflacije, povećati onaj dio koji se odnosi na studente, kada se roditeljima priznaju kao olakšica, isto je potrebno napraviti i vezano uz osobni odbitak kod poreza na dohodak. Naprosto kako bi građanima ostalo više novca, kako bi građani imali više novca, jer znamo da košarica, kad odete u dućan danas, što možete kupiti za 100 kuna, 200 kuna, nije isto kao što ste mogli prije godinu dana. I upravo zato u ovom trenutku su nam potrebne mjere koje će ići direktno prema građanima, prema umirovljenicima, prema svima koji zarađuju manje od 4000 kuna, bilo kroz mirovinu, bilo kroz plaću i konačno prema svima kroz povećanje osobnog odbitka. Na taj način ćemo osigurati da građani imaju novac da mogu preživjeti ovu inflaciju. To su mjere koje nisu nepoznanica, to su mjere koje rade neke druge države Europske unije, to su mjere koje može napraviti i Hrvatska ako za time postoji politička volja. Međutim, s druge strane, naša vlada se koncentrirala na gorivo, bilo kroz zamrzavanje cijene goriva, bilo kroz vaučere za koje ja ne znam, možda vi znate, ali ja ne znam koji će biti kriteriji po kojima će se oni dodjeljivati. Poruka borbe protiv inflacije mora biti: niste sami, država je tu za vas, da oko vas stvori štit koji će vas štititi od posljedica ove inflacije. Kako bi trebalo biti kriteriji za dobiju tih vaučera ako se već vlada odlučila? To je pitanje koje morate postaviti vladi, jer ne čini mi se da je to do kraja osmišljeno. Mi imamo primjere, ako se ne varam, samo iz Portugala da su se slični vaučeri uvodili. Imamo s druge strane iz Francuske primjer koji je išao prema rabatu svima koji kupuju gorivo na stanicama na području Francuske. Na računu se iskazuje rabat kojeg sufinancira država. To su jedne od metoda, ali ja mislim da je puno bolja metoda, mislim da je ispravna metoda da idemo prema građanima sa povećanjem mirovina, sa energetskim dodatkom, sa dizanjem osnovice, kako bi ljudi sami odlučili na što će ta sredstva koja će im na taj način biti dana, utrošili. Građani će onda odlučiti hoće li to biti gorivo, hoće li to biti javni prijevoz, hoće li to biti hrana. Jer nismo svi u istoj poziciji. Ljudi koji imaju malo su daleko više pogođeni inflacijom od onih koji imaju puno. I to je jasno. Pitanje poreza na dobit nije pitanje koje se može u ovom trenutku rješavati samo na nacionalnom nivou. Upravo zato na razini čitavog svijeta postoji progresivna inicijativa koja je došla iz Sjedinjenih Američkih Država da se uvode svjetski porez na dobit koji bi osigurao da te velike firme koje ostvaruju ekstra dobit, pogotovo danas, recimo naftne firme, bez obzira na to gdje posluju, moraju plaćati određeni minimalni porez na dobit. Kako bi se taj novac upotrijebio za ono za što je on u stvari namijenjen, a to je za pomoć građanima.
I mislim da Hrvatska mora biti puno glasnija na razini Europske unije, a ne ponašati se kao što je to recimo bilo prije godinu i pol kad je Hrvatska bila među onim zemljama koje su bile protiv takvog oporezivanja, iako bi to bilo u korist Hrvatske. Da, treba se razmotriti politika poreza na dobit, u krajnjoj liniji to naša grupa zagovara na razini Europske unije, kako bi se oni koji ostvaruju ekstra profit, pogotovo u vremenima pandemije, u vremenima ekonomske krize, oporezovali i da se taj novac, dio tog ekstra profita, koristi za pomoć građanima. Već na taj način, uvođenjem takvog poreza, koji mora ići na razini Europske unije, jer ako ide individualno od zemlje do zemlje, kapital će se samo micati. Ali ako se to napravi koordinirano na razini Europske unije, na taj način ćemo dobiti sredstva koja će moći pomoći onima koji su u ovom trenutku najugroženiji. Je li gorivo socijalna kategorija? Gorivo u jednoj mjeri je socijalna kategorija, ali druge stvari su daleko važnije. Odite u dućan i pogledajte koliko danas košta litra ulja, koliko je koštala prije godinu dana. Čini mi se da smo zadnjim koji smo kupili platili 20 kuna. A mislim da je bilo negdje 7-8 prije godinu dana. To je duplo više. Mislim da je to daleko više socijalna kategorija, jer bez toga ne možeš baš pripremati hranu. A nije samo ulje išlo gore. Sve druge stvari. Ako želimo da ljudi jedu zdravo, pogledajte cijene povrća, pogotovo na tržnicama. A još nam dolazi sezona i znamo koliki to pritisak radi na rast cijena. I upravo zato, kada u SDP-u govorimo o tome kako bi trebalo pomagati ljudima u borbi sa inflacijom, idemo prema tome da ljudi dobiju novac i da onda sami odluče koji su im prioriteti za šta će taj novac koristiti. A ne na ovaj način da država procijeni i koncentrira se isključivo i jedino na gorivo. Jer od onog paketa mjera iz veljače do danas, vlada je govorila jedino i isključivo o gorivu. Ni o čemu drugome. Pa niti o tome kako će recimo poduzetnicima pomoći kroz subvencije koje su moguće za porast cijene električne energije. Više puta sam i ovdje pred vama govorio o tome da su cijene išle 2-3 pa čak i 4 puta gore za električnu energiju koju plaćaju poduzetnici. A oni moraju osigurati da se gospodarska aktivnost događa i da imamo sredstva da isplatu plaća. Postoji mogućnost. Mi smo, kada smo prije nekoliko tjedana predstavili mjere, direktno govorili o subvencijama industriji. Međutim, te subvencije mogu ići i šire. One mogu ići prema svim poduzetnicima. Čini mi se da bi subvencije u iznosu od 40 lipa prema industriji državu koštale 1,5 milijardu kuna. Međutim, taj novac će se vratiti. Zato što će gospodarska proizvodnja u Hrvatskoj opstati. Ako mi taj novac ne investiramo, posljedice po proračun, ako je to jedino što gledamo, će biti daleko veće. Dakle, u ovom trenutku država mora nešto dati kako bi osigurala da se novac može vratiti u proračun. I to je to. I to je vrlo jednostavno. Mehanizmi postoje, primjeri iz drugih zemalja država članica Europske unije postoje. Jučer sam bio u Austriji, razgovarao sa našim kolegicama i kolegama tamo, pričali smo o tome kako su mjere koje austrijska vlada donijela, bez obzira na to da li se s njima slažemo ili ne slažemo, na snazi do 2026. godine. 4 godine unaprijed se planira. A vi me danas pitate hoće li vlada reagirati sljedeći tjedan. Dakle, mi u Hrvatskoj u petak ne znamo što će se dogoditi u ponedjeljak, u Austriji danas znaju koje su mjere na snazi do 2026. godine. I to je razlika u pristupu. I to je ona poruka o kojoj sam govorio prema ljudima. Niste sami, država je tu uz vas. Država vas štiti, stvara za vas atmosferu u kojoj koliko toliko možete znati što vas čeka kroz mjesec, 2, 3 ili 4. U Hrvatskoj to ne znamo. I to je ta ogromna razlika. U Hrvatskoj, kaže premijer, i dalje 50% prodanog benzina odnosi se na premium benzin, premijer Euro Super, 30% dizela je premium dizel, što znači da jedan dio kupaca i dalje nije ta cijena ništa specijalna, mogu je podnijeti jer biraju skuplje gorivo. Treba li njima subvencionirati gorivo ako se već ide u tom smjeru ili da se ipak to na neki način razgraniči, da oni koji mogu podnijeti teret da kupuju po punoj cijeni, a da oni koji nemaju ipak budu na neki način pomogli? Za početak, mjere se ne odnose na premium goriva.
U prvom mjesecu, odnosno u 12. mjesecu, kada su ograničene cijene goriva, u prvom valu su se odnosile na sve. I to je onda stvorilo problem nestašice tih premium goriva. Danas je to diversificirano. Međutim, ja se opet vraćam na ono što sam početno govorio. Vlada se koncentrirala na gorivo, a gorivo u ovom trenutku je tek jedan od problema s kojima se suočavamo. Čitao sam prije par dana da zbog ovog toplinskog vala je dramatično porasla potrošnja električne energije. To će imati utjecaja i na građane, jer će sada dobiti veće račune za struju, ali opet i za gospodarstvo. Vi ne možete raditi u nekim halama na plus 50 i plus 60. To ima posljedice na zdravlje ljudi. Ako hoćemo da se proizvodnja održi, moramo kroz subvencioniranje cijene električne energije pomoći našim poduzetnicima. Prije svega industriji, ali i drugim. A onda, opet se vraćam na primjer Austrije, mi ne razmišljamo i ne planiramo što ćemo raditi na jesen. Austrija planira 4 godine unaprijed. Odgovor na vaše pitanje oko goriva. Dio ljudi će i dalje koristiti premium goriva iz njima poznatih razloga. Ja u to niti mogu, niti želim u ovom trenutku ulaziti. Ali ne smijemo se koncentrirati isključivo na gorivo. Gorivo je tek jedan od problema. Postoje brojne druge stvari koje vlada ne rješava.